U hladnoj decembarskoj večeri ulice kraljevskog grada Jajce su zablistale poput zvijezde na nebu. Svi putevi su vodili prema srcu grada, gdje su se lokalne organizacije udružile kako bi stvorile spektakularni program za Advent. Mirisi prazničnih kolača i kuhanog vina prožimali su zrak, mameći prolaznike svojom slatkastom toplinom. Glavni trg bio je centar posebnih događanja. Noć je postajala sve vedrija jer su se svjetla adventskih vijenaca širila gradom. Grad je živio, oživljen duhom zajedništva, tolerancije i radosti. Svi su osjećali tu posebnu energiju, spoj prošlosti i sadašnjosti, stvarajući veze koje će ostati urezane u srcima svih koji su došli da uživaju u ovoj prazničnoj čaroliji. Advent je pružio nezaboravan trenutak slavlja, sjedinjenja kultura i podsjetnik na važnost zajedništva i radosti u praznično doba.